Ljeto 1473. godine. Iz norveške luke Bergen dva neustrašiva moreplovca kreću put pogibeljne pustolovine. Na karaveli postavljaju smjer koji će ih odvesti daleko u neznane vode. Dugo već kruže glasine o tajanstvenim otocima usred Atlantika. Cilj je ekspedicije istražiti ih. Ovi odvažni muškarci mogli su ući u povijest 2 stoljeća prije Kolumba, no njihova djela odnio je zaborav. Američka zagonetka. Na tajnome putu u novi svijet. Dotjerani u nedjeljnim odjelima, dvojica posjetitelja ulaze u raskošni dvorac u Kopenhagenu. To im je nepoznat teren. Nevoljko su se odvojili od ljuljanja dasaka svojih brodova, ali sam ih je kralj pozvao na povjerljivu audijenciju. Njemac Dietrich Pinning rođen je duboko u unutrašnjosti, u staroj biskupiji Hildesheim. Kao moreplovac u danskoj službi uspeo se do položaja admirala flote. Zapovjednik u kojeg se uvijek moglo pouzdati, u ratu i u miru. Toga je dana prvi put vidio svojeg partnera. Joaun Baš Cortereal prešao je dug put od Lisabona do Kopenhagena. Portugalski kralj tom je iskusnom kapetanu povjerio tešku misiju. Njih dvojica nemaju pojma o kakvoj je misiji riječ, ali izvješće je bez pogovora. Nemaju izbora. Bila su to burna vremena. U drugoj polovici 15. stoljeća u mnogim je dijelovima Europe vladalo rasulo. Ustaljeni poredak pucao je po šavovima. Pobune protiv crkve i države najavljivale su novo doba. Pogledi vlastodržaca bili su uprti u daljinu. Prema drugoj strani svijeta, kamo su ih vukla neiscrpna blaga. Stoga su hrabri kapetani bili posebno cijenjeni na dvoru. I danski se kralj kanio otputiti i učvrstiti svoju pomorsku moć na Sjevernom moru. Buntovni Šveđani ugrožavali su dansku prevlast u Skandinaviji, a Engleska je posezala za Islandom. Vladar je stoga podhitno trebao saveznika za svoje smione planove. Jedan od razloga nedostatka informacija bila je politika stroge tajnosti. Namjera je bila tijekom dugog razdoblja osigurati prevlast Portugala u istraživanjima mora. Nautičke su se spoznaje tajile od drugih nacija, kako bi se stečenim znanjem služio isključivo Portugal. Tim se spoznajama htjela okoristiti danska kruna. Prema službenoj zapovjedi, Cortereal i Pinning morali su otići barem do Grenlanda. Desetljećima s Grenlandom nije bilo kontakta. Kralj Kristijan I htio je uspostaviti prekinutu vezu kako bi opet pokrenuo stare trgovačke rute. Legendarni je moreplovac Erik Crveni na tom otoku bio osnovao koloniju. Što je s njegovim potomstvom? Pinning i Cortereal namjeravali su to utvrditi. Ili je njihov pravi cilj ležao još dalje, iza Grenlanda? Jesu li ikad i krenuli na put? Carski arhiv u Kopenhagenu. Zgrada s mnogo tisuća dokumenata iz blistave povijesti Danske sadržava i vrlo posebno blago. Jedini pisani dokument o Pinningovoj ekspediciji. U posjedu registrature nalazi se spis iz 1551. Gotovo 80 godina nakon kontroverzna pothvata. Gradonačelnik Kiela, Karsten Grip, opisuje taj put u pismu svojemu tadašnjem suverenu, kralju Kristijanu III. Govori o pristajanju na obalu Grenlanda.
Grip također potvrđuje identitet naručitelja, kraljevi Danske i Portugala. Ponosno obiteljsko stablo portugalskih vladara otkriva vezu s danskom vladarskom kućom. U Lisabonu kralj Alfons V ima dobre razloge što želi pozornost svojih rođaka skrenuti na tajno putovanje preko Atlantika. Potpora Kristijanu I, premda još uvijek moćniku u sjevernoj Europi, stigla je u najboljem trenutku. Razlog što su dvije pomorske nacije, Danska i Portugal, poduzele zajedničku ekspediciju, ležao je u prednosti položaja Danske i njezinih brodskih potencijala. I da kako zajednički trgovački interesi, Portugalci su tražili rutu za Indiju, te su bili usmjereni na zapadnu obalu Afrike, a Danci su zbog domaće politike zapustili svoja naselja na zapadnoj obali Grenlanda. Već su imali u planu jednu ekspediciju onamo oko 1460. Put na Sjeverno more počeo je u norveškoj luci Bergen. Pripreme su bile u tijeku. Mornari su natovarili admiralski brod pod budnim okom logističkog časnika. Donesene su vreće pune osušenih plodova mahunarki, usoljeno meso i kiselo zelje, usoljeni sleđ i krastavci. I suhi bakalar. Valjalo je pohraniti bačve pitke vode i razrijeđenog piva, sanduke dvopeka i svježeg povrća. Hranu za mnoge mjesece. Najvažniji član posade uz Pinninga i Kortereala, kapetan Hans Potthorst, admiralov stari morski drug. U gradskom arhivu Hamburga ugovor o najmu između Potthorsta i tog hanzeatskog grada radi gusarenja u pomorskom ratu protiv Engleske. Konačni račun, izdan 1. srpnja 1473. Kapetan napušta službu, da bi sudjelovao u putovanju. Tada pomorski ratovi nisu značili drugo doli pljačkanje neprijateljskih brodova. Eto, zašto su neprijatelji Dietricha Pinninga uvijek zvali gusarom. Napokon izdana je zapovjed za dizanje sidra. Razvijte jedra. Nestrpljivom iščekivanju došao je kraj. Kao što je tada bilo uobičajeno, posada potiče iz svih država, ondašnjih svjetskih sila. Prvi zajednički segment tog pomorskog pothvata kreće pod danskom zastavom. Portugal se pobrinuo za financije. Karavela kreće pravcem zapad, sjeverozapad od Norveške. Prva postaja Island, vrata u Arktičko more. Put dobro napreduje, bez ikakvih teškoća. Vrijeme je povoljno. Kapetan Potthorst zna za opasnosti s mora. Čak i ljeti mogući su nagli uragani. Ali trenutačno, monotonim danima na brodu vlada rutina. Kuha se na palubi. Mornari u 15. stoljeću nisu imali brodsku kuhinju. Vatra gori u sanduku napunjenom pijeskom. Usoljeno meso i grah temeljne su im namirnice. Kruh koliko zalihe potraju. Nakon toga samo dvopek. Taj se jelovnik nikad ne mijenja. Za vrijeme oluje nema toplog obroka. Kad puše vjetar jačine 12 bofora, čak i najtvrdokornijim mornarima preostaje samo da se mole. Brodski mali ima važan zadatak. Svakih pola sata okreće pješčani sat. Kad padne zadnje zrnce pijeska, izvikne koliko je puta okrenuo pješčani sat jer svaki dan treba ponovno uspostaviti smjer u isto vrijeme. Veličanstveni jedrenjak plovi prema Islandu poznatom starom rutom. Elegantni kitovi pružaju zaprepašćujuć prizor. Te se plutajuće grdosije smatralo strašnim čudovištima pučine, nepredvidljivim i opasnima.
U živoj mašti moreplovaca mirni su morski sisavci pretvoreni u divovske nemani. Tijekom pustih noći na moru i u bučnim mornarskim svratištima razmetali bi se o strašnim pričama o golemim zmijama i užasnim ribama koje nesmiljeno odvlače u morske dubine brodove zajedno sa svim putnicima. Rušilačka je plimna struja s norveške obale u onodobnoj Karta Marini opisana kao neman što guta sve pred sobom. Trezor u Bavarskoj gradskoj knjižnici u Minhenu sadržava kopiju poznate karte Sjevernog mora. Švedski kartograf, biskup Olaus Magnus, izradio ju je 1539. Ucrtan je otok Island, uz mnogo geografskih detalja. Dalje prema zapadu, na rubu znanoga svijeta, nazire se daleki Grenland. Na svakom putovanju preko Atlantika vrebaju nove opasnosti. Pred pramcem broda mogu naglo iskrsnuti obale zavijene u gustu maglu i divovski ledeni brijegove, te otjerati brodove u zaborav. Neugodno polarno svjetlo raspršilo se noćnim nebom. Portugalac Corte Real nikad još nije vidio nešto slično. Prizor mu zacijelo izgleda sablasno. Važan zadatak za Pinninga i Corte Reala, vođenje dnevnika. Moraju unositi podrobne bilješke o svemu što doznaju o morskim strujama i obalama. Portugal nije uzalud naložio da svako unošenje bude povjerljivo. Za kralja je prenošenje tih redaka bez dopuštenja ravno najvećoj izdaji. Ta je zemlja imala zablistati kao vodeća pomorska nacija. Portugalski princ Henrik bio je odlučan u ispunjenju tog sna. U Sagrešu, na krajnjem jugozapadu Europe, osnovao je oko 1430. veliki centar za moreplovstvo. Ondje su matematičari, astronomi i geografi mozgali o pomorskim teorijama i tehnikama. Henrik je za te daleke obale znao samo iz zemljovida, premda je taj veliki meštar templarskih vitezova nosio nadimak navigator. Poslao je svoje najhrabrije kapetane na neistražene afričke obale. Danju su išli za suncem, noću za zvijezdama. Tek će se kasnije računati kut zvijezda na svodu. Portugalci su dodatno razvili arapski astrolab, nezaobilazni uređaj za orijentaciju. Vjerujem da je Corte Real precizno poznavao sve istražene morske rute. Lisabon je bio vodeći centar za obrazovanje ne samo kapetana, nego i izrađivača morskih karata. Kartografi bi prihvatili najnovije podatke koje bi moreplovci na povratku donijeli u Lisabon. Tom trajnom suradnjom crtača i brodskih kapetana pomorski su dokumenti stalno obnavljani i na njoj je zasnovan ugled portugalske kartografije. I brodograditelji su od Portugala stvorili svjetsku pomorsku silu. Višestrana karavela koju su konstruirali bila je formula za uspjeh na ekspedicijama. Najbitnija je bila duljina, oko 20 metara. Na jarbolima su bila četvrtasta jedra. Samo je zadnji jarbol imao trokutasto uzdužno jedro zvano latinsko jedro. Novo osmišljeno jedrilje prevladalo je velik nedostatak prethodnih. Karavela je mogla ići u vjetar žešće i brže. Zaljev Angra na Azorima. Postaja za karavele na povratku iz Afrike. Nekoliko njih oluja je potopila u luci te su potonule pod nekoliko metara živog pijeska. Pola stoljeća kasnije, druga oluja izbacuje olupina na svjetlo dana. Portugalski pomorski arheolozi sada proučavaju dobro očuvane drvene ostatke. Jasno se vidi način na koji su brodovi građeni. Rebra i potpornji jako bi se zagrijali tako da se mogu saviti u željeni oblik. Na koritu nije bilo kobilice.
S gazom od samo 1,8 metara aerodinamični se jedrenjak mogao kretati kroz priobalne plitke vode. Na taj način dugo je bio nenadmašan u istraživanju novih područja. Ronioci mjere olupinu i pregledavaju stanje da bi se kasnije mogla izvući. Žele uskrisiti negdašnji ponos Portugala. Pinningov brod plovi dalje na zapad, preko blagih valova, neprestano slijedeći sunce. Ali oni koji poznaju Sjeverno more, svjesni su da se vrijeme može promijeniti svaki čas. Sjeverno more je more smrti, kaže stara poslovica. Admiral je stekao poštovanje prema silama vjetra i mora. Most suvremenog broda. Reprodukcija originala u Hamburškom institutu za pomorski prijevoz. Kapetani oceanskih brodova ovdje ovladavaju varkama 7 mora. Zapovjedno središte opremljeno je najnovijom kontrolnom i navigacijskom tehnologijom. Složena podgradnja namješta visokotehnološki morski simulator u svaku zamišljenu situaciju. Snažne hidrauličke dizalice naginju postrojenje teško nekoliko tona. Mogu pojačati gibanje od bezazlenog povjetarca do uragana jačine 12 bofora. Niz sinkroniziranih videoprojektora prikazuju računalne prizore različitih prometnih i vremenskih uvjeta na zidu ispred mosta. Računalni podaci za morske simbole i dubine, plime i struje stvaraju privid stvarnosti. Učinci prirodnih sila također se proučavaju u hidrokanalu pri Hamburškom pokusnom postrojenju za brodogradnju, služeći se brzim kamerama i generatorima valova. Čak i za krajnje pojačano korito divovskog broda, načinjeno od posebna čelika, ocean predstavlja veliku opasnost. More s valovima visokim i do 30 metara može u najgorem slučaju prepoloviti trajekt. A kako li su tek takve prirodne nepogode prije 500 godina bacakale malenu karavelu? Fotografije sa škune Dagmar Aen i uz nju daju nam neki uvid u to kakvi su u srednjem vijeku bili užasi tijekom prelaska oceana. U proljeće 2000. njemački pustolov Arvid Fuchs i njegova posada upali su u nevrijeme na Južnom Atlantiku. Preživljavanje posade ne ovisi samo o umješnosti i snalaženju kapetana u tako ekstremnim situacijama. Usprkos radaru i čamcima za spašavanje, svaka oluja jača od 10 bofora stavlja na kušnju materijal i ljude, čak i u doba suvremene navigacije. Moreplovci prije 500 godina nisu imali velikih izgleda. Bili su sasvim prepušteni na milost i nemilost prirodnih sila, bez nade u pomoć u slučaju opasnosti. Nitko nije znao gdje se njihov brod bori s valovima. Globalni sustav pozicioniranja ili GPS danas je čarobna riječ na komandnom mostu. Lokacija broda utvrđuje se uz pomoć satelita. Točne koordinate lokacije automatski se pojavljuju kao svjetla točka na kartaškom stolu. Časnik jednim pogledom utvrđuje svoj trenutačni položaj, bez obzira na vremenske prilike, bez pogreške. Kapetani kao što je Dietrich Pinning moraju se snaći sa skromnim sredstvima. Uz olovnicu za mjerenje dubine ima jedino preteču igle kompasa. Magnet vuče drveni blok prema sjeveru. Ta je metoda sve nepouzdanija što smo bliži polarnom području. Ni neprecizne morske karte ne pomažu mnogo. Udaljenost je teško izračunati. Kada ste blizu kopnu, postoje barem orijentiri da pomognu u lociranju vlastita položaja. Ledenjak Sneffels označava zadnji potez do Islanda. Putovanje pučinom tada je bilo velik rizik. Vrijedilo je pravilo duž obale od otoka do otoka.
Zemaljska kugla tek je 1 stoljeće kasnije podijeljena na paralele i meridijane, prema kojima se mogao izračunati položaj. Island. Pinningov brod dolazi neoštećen do legendarnog Vikinškog otoka. Neukročena divljina svoje stanovnike vječno opskrbljivala materijalom za bajke i mitove. Sage pripovjedaju o bitkama između nepobjedivih junaka i o njihovim pustolovnim putovanjima do ruba poznatoga svijeta. I dalje. Zemlja živih vulkana, fjordova i gejzira ostavila je traga na stanovništvu. Glasine o strašnome narodu sjevera bile su poznate u cijeloj srednjovjekovnoj Europi. Genijalni su brodograditelji mogli pristati i izvesti napad svuda svojim munjevitim brodovima sa zmajevima. Oseberški brod, iskopan iz pogrebnog humka. Vikinzi su se uspješno služili svojom pomorskom umješnošću, njegovanom naraštajima tijekom ribarenja. Pinning nije prvi put na tom polarnom otoku. U ratu protiv Engleske zapovjedao je danskom eskadrom. U to je vrijeme upoznao Olof, bogatu udovicu načelnika otoka. Njezino imanje na Breiðafjordu postoji i danas. Njezin potomak iz 27. naraštaja ponosno nosi obiteljski greb iz 14. stoljeća s polarnim medvjedom i sokolom. Suvremeni viking objašnjava da je Olofina obitelj bila vrlo aktivna u trgovini s Grenlandom. Krilati oltar u njihovoj kapeli, dar jedne pretkinje. Stoljećima je odoljevao cijel i neoštećen. Sama je darovateljica ovjekovječena unutra. Ona je neposredni potomak velikoga vikinga, princa Erika Crvenog, i jedanput je i sama sudjelovala u putovanju na Grenland. Tako je bila upoznata s uputama za jedrenje na zapad, koje su se prenosile samo usmenom predajom. Pinning je možda mogao od nje dobiti neke savjete, je li mu ispričala i drevne priče o zaboravljenim krajevima onkraj obzora. Ekspedicijski se brod otiskuje od Islanda i kreće put Grenlanda. Vjerojatno su jedrili oko južnoga vrška duž obale, do Vikinškog područja na zapadnom dijelu tajanstvenog otoka. Možemo samo nagađati o tome kakve su informacije Pinning i Cortereal zapravo posjedovali. Vjerojatno su samo slijedili instinkt i svoje iskustvo moreplovaca. Sa strepnjom promatraju u lješure koje bi samo jednim zamahom peraja ili naglim uranjanjem mogle karaveli nanijeti ozbiljnu štetu. Isti je slučaj sa santama leda što plutaju posvuda uokolo. Grenlandska se obala doima golom i hladnom na slabom ljetnom suncu, ali pruža posjetiteljima i novi doživljaj – odlamanje ledenjaka. Goleme sante leda ruše se u dubine te voda ključa. Polarni istraživač Fridtjof Nansen ubraja Pinninga među pionire putovanja po Sjevernom moru u svojem klasiku Postojbina magle. Admiral je, piše, urezao morski simbol u hrid nadomak Grenlanda, kao obilježje ili pokazatelj danske vlasti. Ovdje Nansen navodi ime Gripa, gradonačelnika Kila. Šveđanin Olaus Magnus ne želi čuti ni za kakve ekspedicije, nego tvrdi da su Pinning i Pothorst izopćeni da žive na ledenoj pustinji zbog svojih gusarskih nedjela. Prikazuje grenlandske urođenike kao, kako vjeruje Olaus Magnus, gomilu pigmejskih ubojica. Ali Nansen smatra da su se Eskimi jednostavno branili od europskih napadača. Kasnije će se miroljubivi Inuiti povući u potpunu izolaciju. Njihovi šamani pjesmom su se borili protiv opasnosti negostoljubiva staništa, gdje čovjeka ugrožava nadmoćno četveronožno biće, polarni medvjed.
Kralj ledenog polarnog svijeta. Opasna zvijer, ali i izvor dragocjena krzna. Gradonačelnik Grip dramatično opisuje dolazak zapovjednika na Grenland. Pining i Korte Real doveslali su do obale u brodskome čamcu. Strme Haridi stoje na samoj obali koja izgleda beživotno. Ljude u čamcu dočekuje sablasna tišina. Dok se članovi ekspedicije iskrcavaju na kopno, neznana ih skupina napada. Harpuni doljeću sa svih strana. Gusari su se navodno pojavili nijotkuda i brojčano ih nadjačali. U pisanim svjedočanstvima iz tog doba stoji da su napadači stigli u malim kajacima, što je svjedočanstvo skrelinzima, kako su tada nazivali Eskime. Grip ne objašnjava kako su Pining i njegovi ljudi preživjeli napad. Ne znamo jesu li se i Europljani mašili oružja i pobjedili, ili su razjarene urođenike uspjeli umiriti bogatim darovima. Čovjek mora biti detektiv da bi rekonstruirao što se nakon toga dogodilo, jer jedini pisani dokument o ekspediciji završava u trenutku Piningova pristajanja na Grenland. Ali moguć je ovakav razvoj. Poslanici danskog kralja zatekli su većinu vikinških imanja napuštenu. Njihova je misija po svojoj prilici propala, ni traga nasljednicima Erika Crvenog. U dvama naseljima živjelo je ne više od 2000 ljudi. To je malen broj. Tako malobrojno stanovništvo ne može preživjeti ako izvana ne pristiže svježa krv. Njihov bi nestanak mogao imati sasvim prirodno objašnjenje. Jednostavno ih je bilo sve manje. Ali Pining i Korte Real nisu odustajali. Nastavili su s potragom. Čak i u Bratahildu, gdje je nekoć stolovao Erik Crveni, ostali su tek rijetki ostaci zidina. Godine 981. vikinški je vođa došao na Island s više od 50 brodova i sa svojim ljudima osnovao prvo naselje. Novi dom nazvao je Grenland, zelena zemlja. Danas južni dio otoka izgleda jednako prazno kako što je izgledao i za Piningova boravka. Arheolozi prekopavaju po ruševinama zaraslima u lišajeve na rubu zabitog jezera Nanortalik. Na vikinškom groblju Herjolfsnes otkrivaju kamenje na križastim simbolima, oblikovanima poput mačeva i neke latinske natpise. Većina grobova još je iz stoljeća prije Piningova posjeta. Ali to je područje u njegovo doba vjerojatno još uvijek bilo naseljeno, unatoč ekološkoj promjeni koja se zbivala. Danas znamo da se klima tada promijenila. Posljedično su se ekološki uvjeti pogoršali. Zbog klimatskih promjena temperatura je pala i znatno je zahladnjelo. Stoka je također utjecala na okolinu, uništila je raslinje. Kombinacija nižih temperatura i pretjerane ispaše bila je ozbiljna prijetnja doseljenicima. Znanstvenici su u jednom grobu pronašli kaput. Takozvana burgundska kapuljača ušla je u modu tek potkraj 15. stoljeća. Bio je to traženi dokaz. Za Piningova života samo su vikinzi živjeli na Grenlandu. U bolja vremena iskusni su moreplovci razmjenjivali robu diljem Europe. Trgujući krznom, tuljanovom kožom i kljovama morževa, stekli su blagostanje. Istraživači Sjevernog mora odvažili su se sve dalje u nepoznate vode. Nisu imali pomorske karte. Njihovo poznavanje tajnih ruta bilo je od neprocjenjive vrijednosti za Pininga i Korte Reala. Ovdje su moreplovci dobivali svoje informacije, čak i informacije o moru čije su obale bile znane. I svakako su znali za nesvladive ledene zapreke, ali ponajviše su znali sve o tržištima i slijedili su putove kojima se trgovalo.
Den Spuren nach den Handelsplätzen sind sie dann gefolgt. Pinningova je misija posvećena dolasku u dodir s Vikinzima. Kortereal je međutim trebao pronaći morski put do Indije preko sjeverne rute. Dotle su Portugalci tražili rutu na jug i jedrili duž Afričke obale. Pratili su obalnu liniju do Gvinejskog zaljeva, gdje je kopno zaokretalo na istok. Bila su potrebna još 3 desetljeća da obiđu južni vršak crnog kontinenta. Lisabon je do daljnjega morao obustaviti sve daljnje ekspedicije. No postojala je još jedna mogućnost. Dugo se već znalo da je zemlja spljoštena kugla. Najkraći put do azijskih blaga trebao je voditi preko sjevernog pola. Ali kod tog je plana postojao samo jedan problem. Praktički nesavladivi ledeni bedemi Arktičkog mora. Za Kortereala i Pinninga to je značilo traženje načina da se probiju kroz ledeni splet. Prvi pokušaj istraživanja sjeverozapadnog prolaza. Brod kreće na zapad. Hrabri ljudi na njemu znaju da negdje među beskrajnim prostranstvima na njih vreba opasnost. A tada se klopka zatvara. Kompaktni led dokle pogled seže. Bezizlazan položaj čak i u 20. stoljeću. Godine 1914. engleska je ekspedicija na južni pol pod zapovjedništvom Ernesta Henrya Shackletona zarobljena na plutajućoj ledenoj masi. Iscrpljena posada poslužila se svim sredstvima kojima je raspolagala da se izbavi smrtonosnog ledenog zagrljaja. Okorjeli mornari neumorno su se služili pijucima, štapovima i užadi da opet pokrenu nasukani brod. Svim su silama nastojali prepiliti nekoliko metara debele slojeve leda. Napokon, cilj je dostižan. Jedrenjak se počinje polako pomicati. Posada je živnula nakon toliko uložena napora. Ali uspjeh je kratkoga vijeka. Brod se tek neznatno uspio pomaknuti kroz kanal koji su ljudi probili. I opet su se zaglavili. Putovanje je brzo završeno. Sada se ljudi bore samo za goli život. Sudbina Endurance-a je da postane tek jedan od mnogih propalih pohoda u polarne vode, bilo na Antarktici ili u Arktičkom moru. Pinning je po svoj prilici na svojemu putu pokraj sjevernog pola nekoliko stoljeća prije pošteđen slične kobne sudbine. Teško putovanje na uskoj karaveli pravo je mučenje. Zalihe u bačvama i vrećama polako se kvare. U mesu i kruhu gmižu crvi i ličinke. Brašnom migolje stotine nametnika te ono postaje nejestivo. Nezvani gosti udomaćili su se u mračnim ostavama. Štakori posvuda ostavljaju trag. Svi su izludjeli od straha jer ti glodavci prenose opasne zarazne bolesti. Mogla bi izbiti kuga. Liječnički priručnik britanske mornarice navodi skorbut kao najveći zdravstveni problem na moru. Krvave desni i probavni organi zbog nedostatka vitamina C, simptomi su od kojih posada strahuje. Bez agruma i svježeg povrća tada nije bio moguć nikakav lijek, a mogućnosti preživljavanja bile su slabe. Unatoč promjeni smjera na jug, ponosni su mornari neprestano nailazili na zapreke. Njemački kapetan primjećuje ledene bregove kako plutaju s lijeve strane broda. Jedan je takav divovski ledeni brijeg skrivio potonuće Titanika 1912. godine. Pinning je iz Grenlanda vjerojatno najprije okrenuo pramac k Labradoru, a zatim kroz tjesnac Belle Isle, dalje na jug, prema današnjem Newfoundlandu. Pred očima im se sada pojavljuju gole hridi nepoznata otoka. Još ne slute da su doprli do mitskoga vikinškog Vinlanda. Vikinzi su se ponosili gustom šumom javora i breze, koja se prostirala kilometrima.
Obožavali su divlje vinograde i ribe poletuše u bistrim rijekama. Za ogrubjelo društvo s ogoljela sjevera bila je to zemlja obilja. Vikinške sage govore o Leifu Eriksonu, koji je pristao na tajanstvenu obalu oko 1000. godine. Ali kasnijih stoljeća nitko nije ni vjerovao da su te stare priče istinite. Sve do 1960. kad je jedan arheolog u Newfoundlandu otkrio nešto nevjerojatno. Obavljajući iskapanja, naišao je na ostatke naselja iz 11. stoljeća. Travnate su kuće poput vikinških kuća pronađenih na Grenlandu i Islandu. Ti su morski nomadi, dakle, ipak stigli u Ameriku. Dokaz je pronađen. U povoljnim vremenskim prilikama srednjovjekovni bi brod put od Grenlanda do američke obale mogao prijeći u 3 dana, prema posljednjim istraživanjima. Die Pinningische Flotte folgte dem Labradorstrom. Pinningova je flota slijedila Labradorsku struju. Gledan s mora, Cape Mugford privlačen je zaljev s raslinjem. Gdje ima raslinja, ima i drva za ogrjev, borovnica i divljači. Idealni uvjeti za svakog moreplovca da se iskrca na kopno. Schwarzbären und ist wild anzutreffen. Für jeden Seefahrer die idealen Voraussetzungen, hier einen Landgang zu machen. Pinning i Cor-Terreal stupili su na novi kontinent. No jesu li bili svjesni važnosti svojega slučajnog otkrića? Jesu li uopće slutili kamo su stigli? Unatoč obilnom životu, ovaj kraj nipošto nije nalikovao na onaj kakvim su zamišljali azijski svijet čudesa. Možda su vođe ekspedicije mislili da su se vratili na Grenland. Možda na jedan od tajanstvenih otoka o kojima se u Europi toliko govorilo. Nije bilo pouzdanih oslonaca da im kažu kamo su se iskrcali. Nije bilo crteža kapetana ni pomorskih karata toga dijela svijeta. Pinning war ein Entdecker. Pinning ist aufgebrochen. Pinning je bio istraživač. Pinning se otputio ne da bi tražio naselja na Grenlandskoj obali, nego je zapravo imao jasan zadatak. Naime, da otkrije nove otoke iz zemlje. A onomu tko je bio na obali Labradorskog otoka, te poznaje cijelo to područje, jasno je da će netko tko na zapadnoj obali Grenlanda dozna za tržište s druge strane pučine, za cijelo okrenuti kormilo k zapadu i dosegnuti obale Amerike, odnosno Labradora. Und die amerikanische Küste bzw. die Labradorküste erreicht. Dolazak Pinninga i Cor-Terreala u Ameriku nije posvjedočen dokumentima. Ali pobornici ove teze tvrde da moreplovci nisu proveli mnogo vremena na kontinentu, čime objašnjavaju nedostatak arheoloških dokaza. Znamo da su Portugalci postavljali stupove s vladarskim znamenjem svojega kralja kada bi pristali na nepoznatu obalu. Uz to, međaši su na sebi nosili križ moćnih vitezova templara. To je društvo dugo financiralo hrabre pomorske ekspedicije. Cor-Terreal je kao plemić navodno bio član toga utjecajnog viteškog reda. Istraživači nisu uspjeli pokazati jesu li Portugalci postavili takav međaš na kanadsko-američkoj obali, no ima drugih dokaza. Na ovoj mapi iz 1502. godine talijanski kartograf Cantino današnji Newfoundland naziva zemljom portugalske krune. Druga mapa navodi čak ime Cor-Terrealova zemlja. U središtu St. Johnsa, glavnog grada Newfoundlanda, stoji kameni kip Cor-Terrealova sina. Građani su postavili kip u čast Gasparu,
koji je sa svojim bratom nekoliko puta preplovio Atlantski ocean. Je li ih nautičkom znanju podučio otac? Karavela spinningom i korterealom morala je pristati u Sjevernoj Americi najkasnije u listopadu 1473. prije nego što obalu pogode strašne jugoistočne oluje. Nedugo nakon njihova dolaska u Europu, njihovi će se putovi zauvijek razdvojiti. Kortereal se vratio u svoj dom u Lisabonu. Takva je barem rekonstrukcija događaja. Diktator Salazar podigao je 1937. raskošan spomenik na obalama Teža. Ovjekovječen među redovima velikih istraživača i konkvistadora, Korterealova glava stoji ponosno, uspravno i ne osvrće se na to što su Portugalci jedva svjesni njegovih pionirskih postignuća. U blizini se iz rijeke izdiže Torre de Belém, kameni simbol slavne prošlosti Portugala. Blistave zidine, ukrašene nizom križeva, simbol vitezova templara. Kraljevska palača duguje im mnogo. Ponajprije, njihova je novčana moć omogućila osnivanje dalekih kolonija. 2000 km od matične zemlje, arhipelag Azora, strateško polazište vitezova templara. Ta otočna skupina u Atlantskom oceanu vulkanskog je podrijetla. Plodno tlo od lave stanovnicima omogućava cvjetni krajolik. Lučki grad Angra na otoku Terceiri ubraja se u uspavano selo. U zlatno doba istraživačkih i trgovačkih putovanja, voda i idiličnog zaljeva bila je načičkana šumom jarbola. U gradskom arhivu pohranjena je važna kronika. Otac Manuel Maldonado napisao ju je u 17. stoljeću. Istraživačima je taj važan svezak od neprocjenjive vrijednosti. Naslov rasprave glasi: Genealoška tabela obitelji Joaua Vaša Kortereala. Vjerni sljedbenik vitezova templara, na čiji je zahtjev otkrio zemlju bakalara, nagrađen je za svoje zasluge kad mu je kralj dodijelio položaj gradonačelnika Angre na otoku Terceiri, prenosi nam otac Maldonado. No što stoji u pozadini ove tajanstvene zemlje bakalara? Ribari ga zovu suhi bakalar. Brodovi su slijedili njihova gusta jata duboko u ocean, u neznane vode. Ljudi bi vadili bakalar iz mora i tjednima ga držali na dugim štapovima da visi na vjetru i suncu. Riba se malo pomalo suši. Prirodno očuvanje. Običan puk u Južnoj Europi cijenio ga je kao jeftinu hranu. Njegova tržišna cijena određivala je političku klimu. Portugalski kralj bio je vrlo zadovoljan bogatim ulovom i iskazao je svoje zadovoljstvo. Gradonačelnička isprava navodi Kortereala kao otkrivača zemlje bakalara. Tako su Portugalci nazivali ova nova područja preko Atlantika. Ljetopis ne ostavlja mjesta sumnji. Kortereal je dospio do Amerike, bilo spinningom ili u odvojenoj misiji. Istraživači nisu živote stavljali na kocku zbog svoje velikodušnosti. Očekivali su naknadu za taj svoj rizik. Essa motivação era achar terras i achar terras onde pudessem estabelecer. Pokretačka snaga u pozadini cijele povijesti istraživanja bilo je traganje za kopnom, gdje su moreplovci mogli sagraditi vlastita imanja. To im je bio poticaj, velika kušnja. Uspiju li, mogli su očekivati da će ih kralj bogato nagraditi novootkrivenim područjima. Crkva Misericordija u Angri, plaćana kraljevskim zlatom. U kripti leže nebrojene kosti iz grobova za siromašne. Nekoć je bila sastavni dio nekadašnje crkve koju je sagradio Kortereal. Kameni kip nadprirodne veličine u crkvi Franjevačkog samostana posjetitelje podsjeća na pomorske junake plemićke krvi. Na mramornoj ploči piše: u spomen Joaou Vašu Korterealu, otkrivaču Newfoundlanda i gradonačelniku Angre, koji počiva u ovoj crkvi.
Tvrdi se da se nadgrobni kamen nalazi ispod jedne od teških podnih ploča, ali nikad nije pronađen. Sačuvan za budućnost, isklesani portret ponosna viteza koji je odano ostvario misije povjerene mu kraljevom voljom. Treba jedno imati na umu. Budući da su Azori usred sjevernog Atlantika, tamošnjim je ljudima, osobito kapetanima, bilo prirodno i primamljivo da okrenu kormilo na zapad preko pučine. U isto vrijeme kad je Cor-Tereal živio na Azorima, ondje je boravio i poznati kartograf i moreplovac Njemac Martin Behaim. Razvio je, kako je on to nazivao, zemaljsku jabuku, globus s pojedinostima Grenlanda i drugih bezimenih otoka dalje na zapadu. Behaim je rođen u bogatoj trgovačkoj obitelji u Nürnbergu. Još kao mladić preselio se u Portugal da bi radio kao trgovac u Lisabonu. Usput je marljivo prikupljao obavijesti o novim geografskim otkrićima. Je li i on za prelazak Atlantika doznao od Cor-Tereala? Kad je Behaimov globus pušten u prodaju, Cor-Terealov partner Pining bio je već godinu dana mrtav. Ne zna se gdje je umro. U njegovu rodnom gradu Hildesheimu u Njemačkoj još uvijek je pohranjen vrijedan dokument. U podzemnom trezoru gradskog arhiva leži izvorni primjerak pisma iz 1492. Službeni je dokument unatoč bombardiranju za vrijeme Drugog svjetskog rata ostao neoštećen. Jedno od malobrojnih svjedočanstava o Piningovu životu. Pošiljatelj je veleštovani gradski savjetnik, primatelj je danski kraljevski dvor. Poznato nam je da je savjetnik pomogao sestri Dietricha Pininga da naslijedi imanje ovoga čovjeka, koji je vjerojatno umro u Danskoj. Službeno pismo u ime njegove prave sestre i, kako ovdje stoji, njegova sljedećeg nasljednika, svjedoči o lozi admirala od Hildesheima i pokazuje da je umro 1491. Dietrich Pining je vrlo poznato ime ovdje u Hildesheimu, među onima koji se zanimaju za povijest. Gledamo na njega kao na pravu zvijezdu Hildesheima u službi danske krune, koji je, kako se tvrdi, otkrio Ameriku, još prije Kolumba. Taj grad u južnoj Saksoniji, koji drži do tradicije, nije zaboravio svojega velikog sina. Po njemu je nazvana ulica. I jedna osnovna škola ponosno nosi njegovo ime, Dietrich Pining. Zakašnjela čast u hanzeatskom gradu Bremenu. U istome redu s Kristoforom Kolumbom, priznatim otkrivačem Amerike, u drvorezima se nalaze kapetani Pining i Pothorst. Na svaki puni sat likovi se pojave na zvuk zvona koji su građani postavili prije 70 godina. Za života je admiral Dietrich Pining bio vrlo cijenjen. Godine 1478. danski ga je kralj imenovao namjesnikom Islanda. Iste je godine Njemac preuzeo službu na tom vulkanskome otoku. Ali uskoro će se opet naći upleten u pomorske sporove. Stari je vojnik također stekao ime kao pobornik poljoprivrede i reformator otočne administracije. Sa svojega guvernerskog mjesta izdao je mnoge nove odredbe. Dvije od njih nose njegovo ime. Piningsdomur. Gradski arhiv hanzeatskog grada Hamburga sadržava debeli svezak srednjovjekovnih zakona, uključujući i Piningov. U ono je vrijeme njegova preobrazba prijevoza i slobodne trgovine bila pionirski pothvat. Svaki se trgovac morao zavjetovati na poštenje. Island je svakomu strancu jamčio pravo na držanje ureda, sve dok je njegov boravak bio miroljubiv.
a svaki je mještanin uživao osobnu slobodu i društvenu jednakost. Dietrich Pining zapamćen je u povijesti kao mudar političar male zemlje, a ne kao neustrašivi otkrivač novoga svijeta kao Kolumbo i Vasco da Gama. Imena Pining i Corte Real ne spominju se danas u školskim udžbenicima. Je li tek slučajnost da su ta dva moreplovca stekla besmrtnost? Možda, jer je brodski dnevnik s putovanja izgubljen. Možda jer kraljevi nisu vodili računa o tome da se povijest tajne misije zabilježi. A možda i zato što nitko nije bio svjestan razmjera njihova pustolovnog istraživanja. Pining i Corte Real možda su otkrili Ameriku. I to 20 godina prije Kristofora Kolumba. Odabrao Đelo Hadžiselimović, preveo Marko Kovačić. Tonski obradila Đurđica Mandić. Spikeri Helena Knezić, Marin Koleš i Ivan Kojundžić. Obrada Hrvatska radiotelevizija.